Ovo se mjesto zove Lukomir, opština Konjic. Ova nadmorska visina gdje smo mi, slušajte vi, nije sam mjerio, ali ljudi koji imaju sprave, oni kažu da je 1472 metra, neko 4 vagaju se malo, uče mi, oni 2, oni 4, tako neko pozdaju više, ali najtačnije koliko najviše ima 1472 metra. Ovo gdje smo mi, ovi plato. Lukomir, planinsko mjesto, lijepo mjesto, svjež zrak, ugodna klima, posjećuje se, počelo je da se posjećuje sve više i više. Omladina pogotovo je vidjela ljepotu u tome da nije više sve ni u gradu, nego da više ide ka prirodi, ka ljepoti.